Gradska uprava pokušava privući investitore. Jedan od koraka su i donesene izmjene odluke o načinu raspolaganja nekretninama u vlasništvu grada. Sve naravno omogućava novi zakon o stvarnim pravima, a gradonačelnik pojašnjava kako se to može pomoći investitorima. Umjesto investitor da kupi, a mi ovdje prije svega mislimo na proizvodnju, mislimo na proizvodne pogone, na proizvodnju i radna mjesta. Umjesto da odjednom plati kompletnu cijenu zemljišta, on i postane vlasnik, on može postati dugoročni zakupac, odnosno titular prava građenja. U tom slučaju tu cijenu zemljišta plaćao bi onoliko dugo koliko zakup traje, a on je minimalno, prema odluci uprave, 20 godina. Pošto vještak utvrđuje početnu cijenu za licitaciju, ova odluka pomaže vještaku da je što preciznije utvrdi, a da se onda zainteresirani investitori nameću na javnoj licitaciji. Po ovom principu zakupa već dugo radi Njemačka, dok Makedonija prednjači u regionu. Kolegij gradonačelnika je donio i odluku o prijenosu prava vlasništva na nekretninama po drugom javnom konkursu na osobe čiji su objekti stradali u poplavama i klizištima. Podsjećamo, raspisanim javnim pozivom bile su obuhvaćene 4 lokacije sa ukupno 25 parcela. Placevi se dodjeljuju za 19 osoba. Od tih 25 parcela ostalo je 6 nedodjeljeni, jer nije bilo zainteresovanih lica za njih, i to se radi o parcelama na području Pasaca, katastarske općine Pasci. Odluka će biti upućena na razmatranje gradskom vijeću, a poslije toga slijedi zaključivanje ugovora sa osobama kojima se dodjeljuje zemljište. Oni će se evidentirati u katastru i zemljišnim knjigama i slijedi dalja procedura oko dobijanja građevinske dozvole.